napustili su svoje domove u strahu od moguće odmazde. Ovi hrišćani su dio desetina hiljada pripadnika vjerskih manjina koji traže sigurnost pred ofanzivom pobunjenika Islamske države. Živjeli su u Mosulu, sve dok ovaj grad prije dva mjeseca nije pao u ruke pobunjenika. Pobjegli su u Erbil, glavni grad kurdske autonomne pokrajine, a nakon intenziviranja sukoba, masovni egzodus produžio se ka Bagdadu. Tamo danima borave na otvorenom, jer više nemaju gdje otići. Bili smo u kampovima tri mjeseca. Nakon sukoba otišli smo pješice do kontrolnog punkta Kazer, a zatim ovim vozilom ovdje. Zaustavili smo se jer nemamo kuda otići, niti imamo sredstava da nešto učinimo. Ja i moja djeca nemamo više ništa. Snage Islamske države nastavljaju osvajati manje gradove na sjeveru Iraka i širiti svoju teritoriju. Odluku Vašingtona da pomogne iračkoj vladi u ovoj borbi pozdravili su prije svega kurdski zvaničnici. Naši borci time dobijaju vojnu podršku. Njome se također osigurava da Kurdistan ostane sigurno mjesto za vjerske manjine i američke institucije, jer je u njihovom interesu da ih zaštite. U konačnici to je dobro za sve i takvu odluku trebalo je ranije donijeti. Jedan broj izbjeglica, pripadnika jezidske vjerske grupe, iz okoline Mosula spas je potražio u obližnjim teško pristupačnim planinama, gdje su danima prepušteni sami sebi, bez hrane, vode i lijekova. Jučer su prvi put dobili pomoć iz zraka. Humanitarni paketi su bacani iz aviona američke i iračke vojske. Članice Vijeća sigurnosti pozvale su međunarodnu zajednicu da podrži vladu i narod Iraka i da učine sve moguće kako bi pomogli ublažavanju patnji naroda pogođenog trenutnim sukobima. Elveden Ćurovac, Al Jazeera.